temi samita Evropskog vijeća, vratit ćemo se nešto kasnije u emisiji. A rat u Ukrajini i Evropi je donio i druge probleme. Inflaciju, energetsku krizu i prema svemu sudeći vrlo neizvjesnu jesen. Vlada je nedavno donijela uredbu u kojem se fiksira cijena goriva na svim pumpama, osim onim na autocestama. Oporba misli da se premijer i ministri koncentriraju samo na gorivo, umjesto na nove pakete građanima i gospodarstvenicima. Naš gost je glavni direktor HUP-a Damir Zorić. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan. Vama je vjerojatno ok ova uredba najnovija s obzirom na gorivo i fiksnu cijenu u svim gradovima i mjestima osim na autocestama, ili imate neke zamjerke? Većini je ok, postoji dio onih kojima nije ok. Mali distributeri sigurno nije ok i uopće onima kojima je ovo sad rast cijena konjuktura, naravno da njima nije ok i da priželjkuju tržišno formiranje cijena. Međutim, većini u ovakvoj situaciji sasvim sigurno jest, jer im znači manje troškove. Dobro, ali ovakvo fiksiranje cijene goriva reflektira se i na gospodarstvo u pozitivnom smislu, da se neće dizati cijene prijevoza, cijene usluga, cijene proizvoda ovih drugih u trgovinama, jer znamo da uvijek to izaziva jednu lančanu reakciju. Pa neće neko vrijeme, cijene su zamrznute na 2 tjedna, međutim postoje drugi faktori koji uzrokuju dizanje cijena i poskupljenja, tako da, ali dobro je ovaj... Mi cijelo vrijeme zapravo se borimo da ta, odnosno država, čini te svoje ustupke u pojedinim segmentima kalkuliranja cijene da ne dođe do većeg poskupljenja nego što bi moglo doći. Evo. Tako da to je prije svega dobro za očuvanje, kakvo takvo očuvanje standarda građana, a onda i poduzeća. Što se tiče mjera, kaže oporba, a to vjerojatno kažu i sami poduzetnici, u svim tim mjerama do sada se stvarno naglasak stavio na očuvanje standarda građana, da se premalo pomaže i gospodarstvenicima, poduzetnicima. Mi smo imali one valove strašno velikih računa za plin, to se sada događa sa električnom energijom. Očekujete li vi od vlade tu neku konkretniju pomoć baš za gospodarstvo, baš za poduzetnike, male obrtnike koji se suočavaju s tim, kažem, jako velikim ulaznim troškovima? Mislim, na kraju krajeva to plaćaju građani kroz skuplje usluge. Da, samo je pitanje da li ti građani, jesam li ja do, ne znam, 4 ili 5 popodne zaposlenih neke tvrtke, a onda popodne građani. Dakle, ja mislim da smo mi jedno i drugo, iako jasno je logika funkcioniranja politike je da uvijek nastojite ovaj pomoći građanstvu, njihove i neke zalihe ako hoćete, i mogućnosti su manje nego mogućnosti poduzeća. Iako treba naravno pomoći i poduzećima, jer mi smo zapravo i jedno i drugo. Mi smo i poduzeća i gospodarstvo i građani. I možda je najbolje reći kako stoje činjenice. Mi smo napravili jedno istraživanje i moram reći ovako, što se tiče električne energije, ona je na neki način ostala malo u drugom planu. Dominiraju pitanja goriva i cijena goriva i obustavanje goriva. Na drugom mjestu je pitanje inflacije. Tek treće neko mjesto zauzima ova priča u tom javnom diskursu. Oko 80% hrvatskih tvrtki u električnoj energiji ima glavni izvor koji pokreće njegovo poslovanje. 72% tvrtki ne može povećanje troškova električne energije prebaciti na svoj u konačnu cijenu svoga proizvoda. Naprosto ne može, ili su to ugovoreni poslovi, ili je konkurentnost na tržištu takva da naprosto do povećanja ne može dolaziti. Dakle, oni moraju zadržati postojeće cijene. Kakva su ta poskupljenja? 40% ih ima 100%. Daljih 15% ih ima do 300%. 20% do 300% i 15% ih ima preko fantastičnih 300%. Dakle, oni udari koje smo bili pratili i kod plina. I sad šta se događa? Polovica poduzeća izjavljuje da počinju gubiti svoju konkurentnost. Dakle, gube tržišni udio, gube konkurentnost svoga proizvoda, najgore moguće što se može dogoditi. I još gora stvar, sada 30% njih kaže odustat ćemo od investiranja. Dakle, negdje se moraju naći rezerve da se plate troškovi. Dakle, rezat će se investiranje. Sad, kad sve te činjenice zbrojite, što su očekivane posljedice? Neće biti
zapošljavanja, čim nemate investiranja, nema rasta, bit će manje zapošljavanja i počet će ta negativna spirala. Prema tome je apsolutno nužno da se dodatne mjere iznađu i da se pomaže i gospodarstvu. Dobro, kada kažete mjere, na što konkretno, što bi u ovom trenutku, pa i u ovih sljedećih mjeseci, najviše pomoglo gospodarstvenici? Subvencije. Nema tu puno mudrovanja. Subvencije po uzoru na druge europske zemlje. Mi smo pogledali što rade druge zemlje. Naravno da su mogućnosti Hrvatske u tom pogledu ograničene, ali one postoje u određenoj proporciji. Mislim da ih treba primijeniti. Mislite da će se jedna vlada očito na jesen odlučiti za tako nešto? Nekako stiže ljeto, sezona, malo smo svi u nekim ležernijim formatima razmišljanja, međutim, znamo, jesen je zaista vrlo neizvjesna. Da, opet malo dolazimo na političku formulu razmišljanja, dolazi ljeto, jel? Biće sezona, hvala dragom Bogu, i prilikama i neprilikama oko nas očito je da će biti dobra, barem što se dolazaka tiče, koliko će biti profitabilno, nadam se i to, ovisi od turističkog gospodarstva, ovisi o odštopavanju nekih uskih grla da konačno dođu ti radnici koji su potrebni, koji se ugovaraju i dogovaraju već od početka godine, a nikako da se riješe svi papiri, zapinje na vizama i tako dalje, neke velike hotelske tvrtke. Evo prilika je da i to kažem, ne mogu otvoriti sve svoje kapacitete, a mogli bi što se tiče potražnje, a ne mogu što se tiče radne snage, iako su i oni ugovorili, čak su ti ljudi dobili radne dozvole, ali sad trebaju dobiti vize i tako dalje. Dakle, tipično hrvatski da to kod nas traje jako dugo. Da, ste mišli što, oprosti što vas prekidam, dakle, u nekim projekcijama dovoljno na vrijeme se reklo da samo u turizmu nedostaje 30.000 ljudi. Da, i nekako se čak oni koji se bave tim poslom kažu ono do 2 do 3 mjeseca, to je neko normalno vrijeme, ali 6 mjeseci nije, jer neko kog ste regrutirali, selektirali prije pola godine, pitaj Boga gdje će biti sada i koliko je to vremeno, jer i drugi traže radnu snagu, ne treba zaboraviti. Dakle, u tom dijelu trebamo biti brži, ali kažem ono, mi svi očekujemo sad određeno opuštanje tijekom ljeta i onda, otkako ja znam za sebe, uvijek se u Hrvatskoj najavljuje neka vruća jesen, neke raspleti, neki i tako dalje. Ja mislim da će se onda svi za to i pripremati, i gospodarstvo, a ja se nadam i država, tako da će pomoći tom gospodarstvu. Veliki problem bi mogao biti plin. Evo, neki dan je Međunarodna agencija za energetiku upozorila Europsku uniju da bude spremna da možda Rusi to naglo zatvore plin. Mi toliko ne ovisimo o ruskom plinu, međutim imamo njihovih plina. Mjerodavni kažu da smo mi negdje u manjku oko 20% i da s obzirom na svoje druge kapacitete to možemo nadoknađivati. Ja sad tu moram kazati da je tu HEP preuzeo jednu ulogu tešku više od milijarde da napuni sve ta skladišta i Hrvatska se čak želi na međunarodnom tržištu pozicionirati kao, kako se to kaže, hrvatski hub koji bi Srednju Europu mogao opskrbljivati iz toga izvora. Međutim, i taj plin je skup, ali sada se, barem što se energije tiče, gotovo više da i ne postavlja pitanje skuboće, barem plina i nafte, koliko će koštati nego da li će ga biti. Sva uvjeravanja su da mi možemo te manjkove eventualne, ako se i kada se dogode iz ruskih izvora, nadomjestiti drugim izvorima koje imamo na sreću. Vidjet ćemo kako će se vlada snaći i u tome. Međutim, koliko je vama zabrinjavajuća ova inflacija? Dakle, ona je za prošli mjesec dosegnula gotovo 11%. Mislim, utješno je donekle da ona pogađa sve zemlje članice Europske unije, možda ne na isti način i sa istom visinom i brojkom. Međutim, to ide i dalje. Za onda opet jedan začarani krug u kojem je jako teško pronaći neko ili nekako rješenje koje bi, kažem, s jedne strane pomoglo građanima da očuvaju svoju kupovnu moć. Znam da ste vi predlagali ovaj neoporezivi dio dohotka na 5.000 kuna. Za sada iz vlade nema odgovora na taj vaš prijedlog. Mi to i dalje predlažemo i nadamo se da će neki odgovor doći i nekih obećanja da će razgovora i dogovora konačno da će se o tome razgovarati ima. Ja ne mogu reći da su naši prijedlozi
dočekali zatvorena vrata, prije svega Ministarstva financija. Upravo obrnuto, i ja se nadam da će se o tome razgovori otvoriti. Mi nismo jedina strana koja može to diktirati, ali su naša struka iznijela određene prijedloge i ja se nadam da će do razgovora, da će do razgovora doći. Što se tiče inflacije, to je bolest. Ja ne znam, može li se gospodarstvu gora zaraza dogoditi od toga. Može, stagflacijom. Da. Koliko su i gdje su generatori toj inflaciji, to je sad drugo pitanje. Dobro, svi se slažu da je oko toga da je uvezena. Da. Ona je kao korona od nekuda došla i zahvatila je čitavo i europodručje i izvan toga područja. Dakle, i sve se tu par postotaka kreće, ide jedno za drugim. Dakle, ti generatori su očito poskupljenje energenata, a ima priličan broj stručnjaka koji kažu da i Evropska unija plasira malo previše novca. Očito je da to evropska ekonomija ne može popratiti na odgovarajući način i onda se događa to što se događa, da ono, kupujete kruh po 10 kuna, ovaj kad vam ga daje kaže 15, a dok dođete na blagajnu on bude 20. Dakle, to je onaj loš scenarij koji nagriza novostvorenu vrijednost, koji nagriza ekonomiju, i mislim da je to onaj treći dio krize s kojim se moramo uhvatiti u koštac. Dobro, s druge strane, mi ćemo vjerojatno od 1. siječnja imati euro kao valutu. Samo se postavlja pitanje kada je riječ o cijenama, da je trebalo ranije ići u kontrolu. Mi sad idemo uoči ove špice turističke sezone, da imamo nenormalna poskupljenja na obali. Kolega neki dan snimio na Braču, mislim da je kruh 70 kuna, što je da, pitanje je koliko je tu uvođenje eura krivac. Tomu ja mislim da nije. Ovdje se radi o nečemu drugome. To su oni ljudi ili one tvrtke koje mogu, ili barem misle da mogu i pokušavaju, svoje ulazne troškove ili svoje ulazne neracionalnosti u poslu, ako ih ima, preniti na kupca. Ali to je politika kratkog daha, doduše posljedice traju nešto duže. Uvođenje eura neće nama, ja mislim, ako ne otklonimo te generatore inflacije, neće nama smanjiti inflaciju, bojim se, jer ako pogledate zemlje eurozone, tamo je u zarez prisutna jednaka takva inflacija kao ovdje u Hrvatskoj. Pogledajte Njemačku, dakle, uređenu zemlju u kojoj su desetljećima javne financije uređene, fiskalna politika, jedna od najjačih ekonomija u svijetu, imaju i euro i inflaciju. Imaće i Hrvatska inflaciju s eurom ili bez njega, ako se generatori toga. Jer u konačnici, onome ko pokušava nametnuti veću cijenu je svejedno čime vi plaćate. Euro ili kuna su tu samo platežno sredstvo. Dakle, mogao je možda biti hrvatski dinar ili nešto drugo. Svejedno bi bilo inflacija. Dobro, jeste li vi za ove crne liste koje se spominju, da oni koji neopravdano ipak podižu cijenu, priznat ćete da ima i takvih ljudi koji jednostavno pokušavaju iskoristiti ovu nekakvu... Sintagma lov u mutnom nije od jučer, nije pala s neba. Dakle, to je nešto što mi znamo valjda kao dio svoje baštine, i to treba raditi uvijek. Kupac treba reagirati. Kupac mora biti gospodar situacije. Potrošačke udruge moraju biti aktivne i moraju prokazivati svakoga ko radi krivo. Kao što se mi trudimo objasniti da, ne znam, ona tvrtka koja je dobila 300 i više posto veći račun za plin ili struju, da joj se treba pomoći, tako jednako trebamo govoriti i ovima koji čine ono što ne treba činiti. Dakle, i u tom smislu se na Nacionalnom odboru za uvođenje eura i razgovaralo, i vidi se neka mobilizacija u ovih udruga za zaštitu potrošača, ili kako se već zovu. Ja se sjećam prije 5, 6 ili 10 godina, kad su
bila je puno življa ta scena, onda su nekako bili utihnuli, ja ne znam zašto, ali no, može, sada se... Može, i sad je problem novca, jako malo se izdvojilo zapravo za njihovo... Pa čak je država predvidjela i neka sredstva da ih malo potakne i pomogne da rade svoj posao. Inspekcije ne mogu obaviti sve, to je sasvim sigurno, mogu dosta, ali ne. Ne sve, ali javnost može puno više. I mediji, dakle kad kažem javnost, onda nam tu treba i svi zapravo trebamo medije da kažemo to što imamo za reći. Ako toga i kada toga i gdje toga ima, to treba prokazati svim sredstvima. Naravno da ljudi moraju imati mogućnost izbora. Jel, ako ćemo od jednog mjesta trebati odustati zbog neprilične prakse, onda moramo imati neko drugo mjesto. Nažalost, mi u mnogim situacijama dolazimo do toga da nemamo i upravo zato sam rekao da 2/3 tvrtki u Hrvatskoj nemaju tu mogućnost da prebacuju svoje ulazne troškove na cijenu finalnu svojega dobro, proizvoda. Ali jedan dio ima tu mogućnost. Da. E sad, to je tržište, dakle ako nešto, ne znam, ovu vodu ili neko gorivo ili struju platim više, logično ako mogu da ću i ja svoj proizvod naplatiti više, jer i taj energent je nečiji proizvod. Ali što je s onima koji to ne mogu i što je s onima koji to čine neopravdano? O tome se radi. Onima koji to čine neopravdano, njih treba na neki način zaustaviti. Dobro, jedno od rješenja koje se spominje je da se na neki period zamrznu cijene. Zemlje članice Europske unije različito postupaju. Evo, neki dan nam se javio naš kolega novinar iz Njemačke. Kako se pomaže tamošnjim građanima? Dakle, tamo su trgovine, 200 najčešće kupovanih proizvoda, zamrznili su cijene. Jednostavno, proizvodi se neće dizati njihova cijena u nekom sada sljedećem razdoblju. Da, dio stručnjaka nije pobornik zamrzavanja, da pače, oni kažu da tržište mora činiti svoje, dio govori da bi trebalo. Ja mislim da je potrebna neka kombinacija, jer u nekim izrazito kriznim momentima ne možemo sve prepustiti tržištu i mislim da određenu ulogu treba odigrati i država. I tu ulogu može obaviti samo država, jer ona ima jedina te instrumente. Niko drugi ne može zakon uzimati u svoje ruke, izuzevši državu. Ona jedina to može, ali ono što mi možemo ovim instrumentima javnosti također pri pomoći u tome. Da spriječimo one koji to čine neopravdano. Da spriječimo one koji čine ono što kolokvijalno nazivamo lovu mutnom. Ali tržište ne smijemo zaustaviti. Još jedna tema koju bi htjela prokomentirati sama, to su izmjene zakona o radu. Kada spominjem ove izvanredne okolnosti, jedan od prijedloga je, to je sad prijedlog u javnoj raspravi, pa će meniti što će u konačnici biti, da u izvanrednim okolnostima poslodavac može smanjiti plaću 30%. Gledajte, poslodavac svojom voljom stupa u odnos sa zaposlenikom. Svojom voljom ili voljom dviju strana sklapaju ugovor o radu. Međutim, kada ga sklope, volja poslodavca se ograničava. Vi više ne možete postupiti po svojoj volji, za razliku od poslodavca koji po svojoj volji može otići ako želi, ali poslodavac je tu ograničen čitavim nizom zakonskih odredbi. I mi smo duboko uvjereni, konačno na tragu struke, da je potrebna određena fleksibilizacija. Ne mislimo na otpuštanje time, nego na određenu dinamizaciju. Dobro, sindikati kad čuju fleksibilizaciju odmah... Znam, ali da smo mi to nazvali, ili da je struka to nazvala drukčije, on bi svejedno kada čuju i tako dalje. Dakle, oni, ono, to vam je tako kad dođete, možete pjevati najljepšu pjesmu ispod drveta punog ptica, ptica će odletjeti jer će ih biti možda strah, neće vam se diviti. Tako da, teško je pronaći taj neki zajednički jezik, iako mislim da se mi trudimo u tom smjeru. Dakle, država je za sada odustala, to je odluka države, da se ne donosi cjelovit zakon novi, nego da se ide samo u izmjene tako da se unesu dvije europske direktive u Hrvatski zakon o radu i da se unese onaj niz reformskih odredbi koje se tiču povlačenja sljedeće tranše novca iz nacionalnog programa oporavka i otpornosti. Dakle, prilično velike svote od oko 800 miliona eura. Bez tih reformskih odredbi ne bismo to mogli napraviti. To je uvjetovan novac. I mislim da će
da će to biti napravljeno do kraja godine, jer do tada i treba biti napravljeno, a neko obećanje i dogovor između nas je da odmah potom pristupimo dalje raditi. Idete dalje ovome. Ne treba biti tu jako, kako bi rekao, optimističan i očekivati previše, taj rad će zajedničke radne skupine triju strana, države, sindikata i poslodavaca će ići dosta sporo, ali mi od njega nećemo odustajati, jer onoliko koliko Hrvatska bude spremna u tom dijelu na promjene, toliko ćemo mi brže ili sporije napredovati prema nekim normalnim gospodarskim odnosima u društvu, a ne da budemo stalno na repu. Dobro, dajte samo kratko oko ovog 30% smanjivanja plaća. U izvanrednim okolnostima, pandemije, rata, ne znam što se... Zašto ne? Čujte, ako ne znam, ova zgrada se počne rušiti, zapaliti, dogodi bilo šta što je izvanredna okolnost, što ćemo nas dvoje ostati ovdje i očekivati da bude sve isto? Pa nećemo. Mi ćemo ostati. Jer... Mislim, ajde, počeli smo s tim, narodnim pričama. Ono, imate, u Bosni kažu, ono, selo gori, a baba se češlja. Nije. Ako selo gori, moraš gasiti. Nema češanja. Tako i ovo. Mislim, drugo su, prošlo je vrijeme kad se negdje tiskao novac pa ga neko distribuirao, pa kaže ja sam dolazio na posao, daj novce. Ne. Toga više nema. I ako je bilo, bilo je krivo. Novac treba zaraditi. Dakle, tvrtka mora imati mogućnost da preživi. Dobro, jako je važno kako će se to definirati, na, u kojim okolnostima Apsolutno točno je jako važno da se to definira na jedan socijalno osjetljiv način. Mi nismo izvan svijeta, mi nismo izvan ove zemlje. Svakom poslodavcu mora biti u interesu da sačuva svoju radnu snagu i to stalno govorimo. Radnici su kapital svakog poslodavca, ne samo novac. To neko gledanje poslodavci i novac na jednu stranu, a radnici i štrajkovi na drugu stranu, to je stvar povijesti 19. stoljeća ili dijela 20. Nema toga više. Uspješne firme njeguju svoje radnike, ali radnici čuvaju svoju tvrtku. I ne može se dopustiti da pošto potoju, ne znam, pretjeranim zapošljavanjem, pretjeranim zahtjevima za novcem i tako dalje, da tu tvrtku opelješe i dovedu u nemogućnosti opstajanja. Tvrtka se mora razvijati. Da bi se razvijala, ona mora biti inovativna, mora ulagati u inovaciju, mora investirati. Ako toga nema, ekonomija stagnira. Ako ekonomija stagnira, događat će nam se ono što nam se desetljećima događalo, da za nova zapošljavanja neće biti mjesta, da će svako ko ima 18 ili 20 godina ili završen fakultet tražiti svoju sreću negdje drugdje. To nije naš cilj. To nije niči cilj, ja mislim. I to treba zaustaviti. Ko može apsorbirati sve te ljude u Hrvatsku i tko može dovesti nove? Samo uspješna ekonomija. Vi možete imati kakvu god hoćete zakonsku zaštitu. Ja sam imao kad sam počeo raditi u onoj državi s onim zakonima. Što se dogodilo? Mrtvo slovo na papiru. Otišla, da ne kažem kud, i ona država i ono gospodarstvo. A moja zaštita ostalo papiri u ladici. Dakle, najbolja zaštita za radnike je dobro, stabilno, prosperitetno radno mjesto u dobroj, stabilnoj, prosperitetnoj firmi. Što više takvih, to bolje za Hrvatsku. Formula je jednostavna. Jednostavna, teško primjenjiva nekad u hrvatskim uvjetima. Hvala vam lijepo na današnjem gostovanju. Hvala.